mi naravno s tim rješenjem nismo zadovoljni, iako ono za nas naravno nije neočekivano obzirom na činjenicu da je potvrđen, odnosno da je određen istražni zatvor i protiv ovog Pernara i Vrbanovića. Mi ćemo uložiti žalbu na to rješenje, ponudili smo jamstvo i za sad je ono odbijeno. Koliko? Ponudili smo jamstvo u visini od otprilike 20 miliona kuna, s obzirom da se radi o obiteljskoj kući. Znači u nekretninama, ne u nekretninama, ali imamo procjenu vrijednosti nekretnina na taj iznos. Koji će biti glavni argument i žalbe? Kad ćete uložiti, ćete odmah u prvom priliku? Znači dobijemo rješenje, ćemo probati da budu rokovi što kraći. Ali neće se uložiti, je sad kolegica Klopo izbjegla, da to ono što smo imali tokom ove sjednice, a to je da je predloženo previše svjedoka, taj broj je do duše reduciran, ne znam koliko. A drugo, da gospodin Mamić nema nikakvog mogućnosti da ponavlja kazneno djelo, jer čak se njegove i funkcije danas i prije razlikuju, tako. A i radi se u stvari stalno o nekim formalnim postavkama koje sudovi, nažalost, zbog ovakvih propisa kakvi jesu, prihvaćaju. Postojanje osnovane sumnje se više temelji na tome da se vjeruje na riječ tužiteljstvu, jer će se to tek tijekom istrage dokazivati. Sudac nije imao mogućnosti uopće vidjeti danas obranu naših branjenika, jer su oni to davali sinoć i to je na DVD-ima. Dakle, imamo samo jednu stranu za sad. Zoran i Zlatko Manuš nisu ništa govorili. Danas. Danas nije došlo što nije mjesto gdje se može previše o činjenicama raspravljati. Jesu li govorili o tome hoće li dati ostavku na svoje funkcije? A zašto bi dali ostavku, pogotovo Zoran Mamić, zašto bi dao ostavku na svoju funkciju? Zoran Mamiću nije ni određen. Nije određen. A Zdravko Mamić? To ćemo vidjeti. Kako su razmišlja o ostavci? Pa bili su presretni, to vjerojatno očekuje. Pa mislim, kako će reagirati na odluku? Svi su to s olakšanjem primjeni. Ali razmišlja o ostavci, Zdravko Mamić? Ne znamo čemu razmišljamo, mi ćemo vidjeti kad bude napisano rješenje. Mi doista mislimo da je za sad to bilo preuranjeno, smatramo u načelu da je ne treba dati tako zapravo... Tako je, ne razmišlja, ali nije kriv. Tako je. A druga stvar, evo, to što vam je kolega rekao, ovo sada što se događa je samo priča USKOK-a. Dakle, tumačenje dokumenata koje se nalaze u spisu, onako kako ih USKOK vidi. I još jedna stvar, mi imamo tu stalno isti problem, da još nije ni doneseno rješenje o provođenju istrage, gdje su navedeni dokazi, gdje su objašnjene određene činjenice, već se određuje istražni zatvor, tako da mi polemiziramo s osnovama sumnje. Osnove sumnje se utvrđuju u rješenju o istrazi, a ne u rješenju o pritvoru. A sada u stvari rješenje o pritvoru anticipira postojanje osnove sumnje koje će se utvrditi tek nakon. Žalit ćete se, pretpostavljam, i na jedno i na drugo rješenje. Naravno. Hvala. Rješenje o provođenju istrage nismo još ni dobili. Hvala.